Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o roditeljima narcisoidne djece. Nažalost, moguće da neki od vas koji me pratite ste znači, u toj skupini znači, roditelji djece koje su razvili narcisoidni poremećaj ličnosti i znači meni je istinski žao zbog boli koju zbog toga preživljavate. Međutim, postoje načini da se nosite sa tom situacijom za koju ne možete biti apsolutno odgovorni. Znači, prvo i osnovno da se to razumijemo. Ako niste do sad, molim vas, pretplatite se na moj kanal. Također, također vas molim da odslušate reklame. To je isto način da podržite moj rad. Također, ako želite me podržati, možete mi poslati donaciju ili možete raditi sa mnom, znači coaching. Za to mi slobodno pošaljite mail pa ćemo vidjeti ovaj, što vas to muči i riješiti to. Jel? Znači... E, roditelj, Roditelji, znači mislim da e, nema ništa strašnije nego kada vi uvidite da vam je dijete narcisoidno, odnosno ako govorimo o odraslom djetetu, da dijete je razvilo narcisoidni poremećaj ličnosti i to zašto? Zato što unutar toksične obiteljske dinamike se identificiralo sa zlostavljačem i jednostavno razvilo poremećaj ličnosti. Problema ovoga je što vi ako, imate, vi ako, imate, empatiju i vidite što se događa, vi ćete osjetiti sram, osjetit, osjetit ćete se bespomoćnima. Zašto? Zato što ste svjesni koliko je ireverzibilan taj narcisoidni poremećaj ličnosti, a vi ga gledate u osobi do koje vam je najviše stalo, a to je vaše dijete. I u tom kontekstu i znači kroz tu prizmu gledano mislim da je ovo iznimno teška i bolna situacija. Međutim, to ne mijenja znači, samu činjenicu da ta situacija jeste i ona je takva. Kakvi su roditelji narcisoidne djece? Pa oni su definitivno, znači, osjetljivi, brižni, sa jako razvijenom empatijom. Jako često su ovisni. Pazite, narcisoidni poremećaj ližnosti se u biti ne javlja iznebuha. Znači, tu mi uvijek govorimo o nekoj toksičnoj dinamici. Ono što je tu strašno, jako često to budu suovisnici koji su izabrali narcisidnog partnera i onda taj narcisidni partner postane roditelj njihove djece i slično. Znači, ispostavi se da znači da cijela obitelj ima znači um, klaster B i svi, cijela obiteljska dinamika užo i šira ima znači te toksične ta toksična obilježja. Roditelji narcisidnih roditelja, narcisodne djece su često intuitivni, imaju razvijenu emotivnu, emotivnu inteligenciju što čini da su emotivni više na strani emotivnog nego racionalnog. I tu je recimo jedan od problema koji će utjecati na razvoj narcisidnog poremećaja u djeteta, zato što ljudi koji pretpostavljaju emotivnu racionalnom će kao roditelji, znači to je e, osobina koju kao roditelj je nužno kontrolirati. Jer ako ju ne kontrolirate, vi zapravo e, dajete vlast, znači stavljate nekako vaše dijete u poziciju vlasti. I, znači, to dijete, ako nema toliko razvijene empatije, ako je sklono korupciji, pazite, svi smo mi skloni korupciji, neko više, neko manje. Znači, ako je dijete za nijansu više sklono korupciji, će zapravo iskoristiti tu poziciju vlasti da postupno, racionalno, jer, pazite, narsisti su jako racionalni, postupno, racionalno zapravo izdigne sebe iznad tog E, tog roditelja, i zapravo stavi se u poziciju vlasti, i, znači, slijedi, znači, i dalje opet ta klaster bi dinamika. E, šta se dalje događa? Znači, to, e, e, taj roditelj nastoji se emotivno povezati sa djetetom. I, to, i tu se javlja još jedna. Zamka i još jedna greška. Tu roditelj razmišlja e, ako se... Znači, od model modela razmišlja na način ako se ja samo povežem s njim, odnosno s njom. Ako, ako e, ga osvijestim, on, odnosno ona će vidjeti što se događa i promijenit će se. Međutim, ovdje je problem što svako ima odgovornost za sebe ako smo odrasle osobe ovdje pričamo o odraslim osobama odrasla osoba mora pogledati u sebe i reći e ovo ovdje griješim znači kao što vi recimo pratite ovaj kanal hvala vam i e, beskompromisno pogledate i u greške koje ste vi napravili i to nije uvijek jednostavno ali to činite da biste, seb, da biste rasli. Rast uvijek boli. Isto tako, to narcisoidno dijete koja je odrasla osoba mora pogledati u sebe i zapitati se, Bože, da li sam ja narcisoidna? Ako to ne napravi, tu nema, nema znači te roditeljske ljubavi koja će izvesti to odraslo, znači odraslo u biti dijete na pravi put, znači obratiti ga, odnosno ju. Znači, to je zamka. Vi se možete povezivati s tim djetetom koliko god, međutim, to neće njima u njih staviti ono što oni ako nemaju, nemaju. Nažalost, ali to je činjenica. To će vas, naravno, emotivno jako iscrpljivati, i a, emotivna iscrpljenost vodi do toga oslabljuje vaše granice znači i u onoj znači i u, i, u ovom što sam govorila ranije znači problem ovih roditelja je u tome što emotivno pretpo, racionalno pretpostave emotivnom i onda dijete se korumpira ovom potencijalnom pozicijom moći kako se to spriječava? Već sam govorila i sad ću ponoviti. Postavljanjem jasnih granica. Znači, vi ako ste postavili jasne granice, vaše dijete ne može se korumpirati. Odnosno, ne može se korumpirati kroz vas. Mi često nekako izbjegavamo te granice. Zašto? Zato što nije uvijek jednostavno održati tu granicu. Jako često mi fakat moramo kao, znate, ono u ratu braniti, znači iz rovova braniti svoju poziciju. Međutim, samo na taj način vi zadržavate integritet svoj, znači zadržavate vlastiti integritet i dopuštate integritet te druge osobe kako ovo riješiti znači kako, kako, kako riješiti ovu zapravo složenu situaciju pa kako rekoh prvo i osnovno je postavite granice znači znajte uvijek gdje, gdje završavate vi a počinje vaše dijete znači nemojte kompromitirati te vaše granice prepoznajte da su vam granice propusne i da ste se skroz izmiješali i da jednostavno je sve to Zmiksano i konfuzno. Vi iz te konfuzije morate stvoriti strukturu. Dodatni je problem što narcisovidno djete koja je odrasla osoba ne želi strukture jer narcisi dobro funkcioniraju u kaosu. Struktura je jasna. Narcisi, narcisi ne vole jasno. Isto tako, izađite iz tog psihološkog kaveza. A kako? Znajte šta je vaša odgovornost i nemojte ići preko te odgovornosti zna se što je vama činiti i uh, vi niste dužni činiti ništa više čak to pretjerano činjenje jako često uopće nije dobro jer vi činite da uh, uh, znači da, da vaše dijete postaje na neki način parazit jer zna da može računati na vas i na vaše činjenje uh, isto tako uh, uh, Prepoznajte da ste vi izgladnjeli, da ste vi gladni ljubavi i radite na tome. Jer upravo zato što ste vi gladni ljubavi, vi tu glad kanalizirate u svoje dijete i vi postanete ovisni o svom djetetu. Znači vi se pretjerano vežete za dijete nemojte to raditi vi ste vi dijete je vaša osoba volite vi svoje dijete ali nekad ga, nekad ga odnosno ju volite na daljinu i kako ćete to napraviti tako što ćete prepoznati znači, neku toksičnu dinamiku u vašoj izvornoj familiji Obrate i posvetite se tomu i, i gledajte, r e, e, gledajte riješiti te probleme znači izliječite svoje inicijalne rane. I ono što je najbitnije, znači uz granica. Znači, nemojte, budite beskompromisni, pustite svoje dijete da raste, ali nemojte dopuštati djetetu da prolazi lišo. Znači, jer pazite, ljudi jako greše. Znate ono kad kažu kao, ja i moje djete smo prijatelji. Onda ja kažem, sve je to super, ali zna se šta su prijatelji. Djete u biti, ne treba roditelja za prijatelja. Dijete u roditelju treba autoritet i to je jako česta pogreška roditeljstva. Pogotovo meni se čini da je to nekako sad postalo dosta i onako zvuči jako fancy reći ono kao e, mi smo prijatelji. Vi možete biti prijatelji, ali prije svega vi kao roditelj djetetu morate biti autoritet. Jer vi ako djetetu niste autoritet, to djete ne nauči granice dijete koje ne, i opet smo se vratili na početak dijete koje nije naučilo granice razviče će ili ovisnost, ili narcisidni poremećaj ličnosti budite roditelj vi možete biti jako prijateljski roditelj ali budite pri, prije svega roditelj imaju vaša djeca dovoljno prijatelja evo to je ono što vam ja želim da e, kao autentična osoba gradite zdrave odnose znači u svom mikrokozmosu, znači u svojoj familiji, u svojoj zajednici. Jer na taj način ćete imati kvalitetan život. Jer pazite, kvaliteta našeg života ovisi o kvaliteti naših odnosa. Ja vam želim kvalitetne i odnose pune ljubavi. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, pretplatite se na moj kanal, pošaljite mi mail, ostavite pitanje u komentarima ako, ako ih imate, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!